Top Radio Top Music Desk. Više i ne tvojim, sve me čini tvojim. Svaka mala bora i gesta, osmijeh i svaki dah. Više se ne bojim, sve me čini tvojim. I odjednom mogu u trenu pobjediti svaki strah. Si najbolje i kad je najgore, maleni otok pod suncem, kiše kad nastupe. Moje si najljepše i kad je najteže, i zauvijek je, sve si moje sve. Istine kad zbrojim, sve me čini tvojim. Svaka sitna riječ i tišina, korak i osjećaj. Možda i postoji da me zoveš svojim, da sam tvoga lica tek odsjaj, mjesto za zagrljaj. I kad je najgore, maleni otok pod suncem, kiše kad nastupe. Moje si najljepše i kad je najteže, zauvijek je, sve si moje sve. Ja sam Đina Damjanović, a vlasnik ovog divnog bokala kojeg ste malo prije čuli je Mateo Pilat, novi gost Top Music Deska. Dobro nam došao. Hvala ti, Đina. Kako si mi danas? Odlično. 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 Malo umorno, ali mislim da je to sastavni dio našeg posla. Je. Ali evo, veseli me biti ovdje danas s tobom. I mene veseli što si nam došao. Hvala. Kaže ovako, pjevač, inženjer mediteranske poljoprivrede, kasne 20. Neoženjen. Vlasnik polovnog automobila uz pomoć kojega putuje između zagrebačke i istarske adrese. Meni se ovo čini kao jedan solidan oglas, ali da, trebali bi malo... Bi se javila na oglas? Pa, javio i da mi još malo popuniš praznine. Da ti popunim? Da. Pa ja bi se definitivno fokusirao na pjevača. Na kasne 20. Na kasne 20. Da, evo, baš sam nedavno napunio 29 godina. Ali evo, mogu dodati da jako volim sve što je nekako usko povezano sa umjetnošću. Volim crtat, volim... ono, naslikava sve te neke stvari, kao manje sam to nekako bio puno angažiraniji, a onda je glazba nekako to pokrila, ali jako običan dečko koji jednostavno voli pjevat.
voli sve što se tiče glazbe. A sve je počelo na audiciji za dječji festival, a? Tako je. Kako je bilo tamo? 18 godina. Pa i meni je dalje nekako nestvarno da sam ja, ono kad pogledam unatrag i kad vidim tog malog Matea koji je onako pukao, idem na festival i došao mami doma doslovno. Mama, vodi me na audiciju. Ono kao, kako audiciju, šta je tebi? Na čemu ti? Jer mene uvijek profesor u osnovnoj školi nekako tjerao da soliram i tako dalje, što je mene bilo kao okej, okay, ali nisam doživljavao to ništa sad ekstra. Mm. I vidim ja papir za audiciju i rekao, pa zašto ne? Nisam ni pitao, smijem. Sam rekao, mama, vozimo motovun. I ja došao, prošao, nastupio, osvojio drugu nagradu odmah prvi put i nekako iznenadio sam sebe, iznenadio ljude oko sebe. Mm-hmm. I nakon toga jednostavno nikad nisam odustao i nekako sam baš shvatio da je glazba i pozornica mjesto gdje se ja osjećam najbolje ikad. Tamo si upoznao i zapravo svoj tim ljudi, mm-hmm, svoj glazbeni tim s kojim još dan danas radiš. Je, nakon 18 godina i to stvarno sam baš jako ponosan. Mislim da je to rijetkost da ovako jedan tim surađuje toliki dugi niz godina. Sve zapravo krenulo sa Alonom Poropatom koji je voditelj udruge Mali veliki mikrofon. Sjećam se da je došao do mene i rekao je, Mali, ti si moj, idemo raditi. I tako je mene upoznao sa autoricima Ines Prajo i Arijanom Kunštek. I u početku su to bile dječje pjesme, festivali, tako neke udruge koje su radile neke pjesme za zaklada za Lukurica, protiv nasilja među djecom. Tako da sve je bilo onako kao neki hobi, ništa to nisam doživljavao kao nešto ekstra, samo sam gušto u cijelom tom procesu. I evo, na kraju došao sam do ovdje. Divno je zapravo kad okupiš tim ljudi oko sebe kojima vjeruješ. Ines i Arijana pišu pjesme za tebe. Jesi ti kad razmišljao o autorstvu, jesi probao pisati pjesme i koji su ti nekako najveći izazovi kad interpretiraš tuđe dijelo? Nemam izazove kad interpretiram tuđe dijelo, zato što mislim da je upravo najbitnije to što Ines i Rana mene jako dobro poznaju. I jako puno pričamo i često sam kod njih, jednostavno znaju svaku neku moju fazu u životu, svaku neku situaciju iz koje one crpe inspiraciju za napisati nešto što ja stvarno mogu osjetiti i prenijeti. Mm. Tako da niti jedna pjesma mi nije bila izazov, a mislim da mi pjevači možemo izazvati emociju koju možda nismo osjetili, a prenijeti je publici. Mm. Tako da mislim da je ta spona između autora i izvođača jako bitna, da te dobro poznaju, da točno znaju šta možeš. Mm. Da li mogu vjerovat da ti to možeš. Da, da. Tako da evo, stvarno sam zahvalan na tome. Jesi probao pisati ikad? Jesam. I? Kako to ide? Pa ne baš dobro. Jesi samokritičan? Pa jesam samokritičan sam i ja dobro pjevam i ajde da ja pjevam. Mm-hmm. One dobro pišu, ajde da one dobro pišu. Mislim da je to još uvijek dobar recept za dobru pjesmu. Naravno da pišem i bacam u smeće i križam i svašta se dešava, ali iskreno nemam onu istinsku pretjeranu želju u ovom trenutku, u ovoj fazi života da ono uzme papir i kemijski nešto napišem zbog jedne pjesme. Mm. Tako da ono, nekako sam to propustio, njima mislim da su najbolje u tome i eto, doće vrijeme i za to. Tako je. Kažeš da si u prošlom životu bio trubadur, a u ovom si, osim što se baviš pjevanjem, završio studij agronomije. Sad u zadnje vrijeme se dosta govori o obnovljivim izvorima energije. Uh-huh. Kažu zapravo da je najbolja mogućnost da crpimo tu zelenu energiju u vlastitom dvorištu. Jesi istraživao tu materiju? Imaš neke ideje koje primjenjuješ u svom dvorištu? Pa baš i ne, zato što ja sam stvarno uživao studirajući taj faks, međutim, kako se desio The Voice, bio sam mlad, to je bilo prije 8 godina, i nekako nisam uopće se fokusirao na tu granu u životu, nekako me to nikad nije toliko ispunjavalo kao glazba, tako da nikad to nisam doživljavao kao neki dio sebe. Mm. Više sam to završio iskreno jer je zanimljivo, ali ono, ajde da imam faks, a znam što želim, a to je glazba. Tako da nikad se nisam vidio uopće u tim nekim temama da sam dublje razmišljao o tome. Mm. Iako doma imam svoj vrt i volim ekološku poljoprivredu i jako sam za tako nešto. I pomažem doma svojima jer živim na selu i to je neki sastavni dio ove života. Tako da definitivno nisam za, ali nikad nisam dublje ulazio u te teme. Letri kaže, mama kupila traktora, a meni se čini da ga je kupila i tebi jer si viđen kako voziš traktore. Sad, planiraš li asistirati ekipi na putu za Liverpool? Ono da posudiš traktor, ne? Da im budeš vozač. A mislim iskreno da ja njima nisam potreban. Ne, a? Ne, mislim da su oni sami dovoljni i da su napravili odličan posao i stvarno im čestitam i ovom prilikom na uspjehu i mislim da su već sad dosta napravili. U mjestu koje je 4 sata vožnje autom,
udaljeno od Liverpoola. Ne znamo još koliko je traktorom, ali ako odeš s njima, ipak ovaj, možda ćeš doznat. Rođen je jedan od najboljih gitarista na svijetu, pa bi evo, možda mogao skoknuti do tamo na putu. A pjesma koju ćeš nam sad izvesti može biti savršen i zapravo soundtrack tog puta. Slušamo Change the World. Top Music Desk. If I could reach the stars, I'll pour one down for you, shining on my heart, so you could see the truth. Then this love I held inside, it's everything it seems. But for now I find only in my dreams that I can change the world. And I would be the sunlight in your universe, and you would think my love was really something good, baby, if I could change the world. If I can be a king, even for a day, I take you as my queen. I have it no other way, and our love would rule this kingdom we had made. Till then I'd be a fool, wishing for the day that I can change the world. And I would be the sunlight in your universe, and you would think my love was really something good, baby, if I could change the world. That I can change the world, and I would be the sunlight in your universe, and you would think my love was really something good, baby, if I could change, baby, if I could change, baby, if I could change. Music Desk. Change the World, pjesma koju je proslavio Eric Clapton, a za Top Music Desk obradio Mateo Pilat. Kako možemo promijeniti svijet? Je li ima uopće nade za nas? Pa mislim da ima. Mislim da ima u smislu da svatko krene ponaosob, samo od sebe, jer mislim da je generalno problem to šta ću ja jedan mali napraviti. Mm. Ali da svi promijenimo svijest i da svi krenemo od sebe, to je već nešto veliko i mislim da na taj način je moguće promijeniti svijet, iako stvarno smo okruženi svakojakim pričama i jako puno, evo, i rata i svih nekih potresa i tako dalje, i nekako te stalno bombardiraju s tim, ali nekako ne dopustiti da te to preuzme i razmišljati da si jako bitan na ovoj planeti i da kreneš od sebe. Da li da zastavati smeće, bilo šta takve vrste, kreni od sebe i barem znaš da si pokušao promijeniti, dati sebe u tu promjenu svijeta. Mislim da ako svi dignemo ruke i kažemo šta ću samo ja, onda nigdje ne idemo kao ništa, što ne idemo. Da. Ja vjerujem nekako i da glazba mijenja svijet, odnosno čini ga ljepšim mjestom u najmanju ruku. Čija je glazba nekako najviše utjecala na tebe? Ja ti nemam neki, onako neku ladicu koju ja uvijek izvlačim kad me tako pitaju za te stvari, jer sam jako prošao puno različitih žanrova, ali nekako Oliver
talijanska muzika, moji su jako, ono, gledam Talijane od kad sam bio mali i zapravo sam naučio talijanski jezik baš ono, gledajući crtane ovaj, filmove na televiziji. Tako da su Talijani dosta utjecali nekako na mene. Volim taj festivalski džir, volim te balade, volim njihove aranžmane koji su jako bogati. Ali eto, ne znam koga bi još izdvojio. Oliver je tu bio onako dosta ono, utjecajan u mojoj glazbi. Mm. Rekao si jednom da bi volio zapravo da se ova mlada generacija pjevača nekako više poveže, da se više podržava. Zašto misliš da je situacija sad takva? Zašto postoji neka distanca? Cijeli svijet se nekako mijenja. Ja znam kad sam ja krenuo nastupat po festivalima, kako smo se družili, mi međusobno mlađi kolege, mi smo se stalno čuli, mi smo se baš sprijateljili. Ja dan danas imam prijatelje od prije 18 godina kad sam bio klinac. Sad ono, budem nekad u žiriju pa vidim kako se ta djeca ponašaju i to je baš tužno. Zato što mislim da je prvi problem to što roditelji nekad žive uspjeh djeteta, što je jako krivo. I smatram da su svi fokusirani na mobitel i jednostavno uopće ne doživljavaju ljude oko sebe, pa tako i neka nova prijateljstva. A ovako među kolegama, mislim smo u preubrzanom svijetu, nekako svako gleda sebe, će na kraju krajeva i okej. Ali mislim da bi se trebali biti veća podrška međusobno jedan drugom, jer svako fura svoj stil i nekom se tvoja glazba neće sviđati, nekom moja i to je sasvim okej. Tako da nikom ne uzimamo dio kruha ili dio nečega, jer stvarno smatram da ako si dovoljno dobar i iskren u svemu tome, da imaš mjesto ovdje gdje jesi. Tako je. Na sceni si već neko vrijeme, išao si, kako bi rekli, single po single, ali planiraš i album. Spomenuo si da ti je jedan od najdražih albuma Prince of Musicology. E sad, što po tebi album čini dobrim? Pa, ja nekako uvijek se vežem za tu emociju i nije mi zapravo, bitan mi je tekst, bitna mi je glazba, ali nekako ne postoji neka šablona po kojoj je neki album dobar, loš i tako dalje, sve je stvar ukusa. Ali ja nekako uvijek gledam pjesme pa i albume da me dodirne. Da izazove bilo kakvu emociju u meni. Da li je to lijepa ili manje lijepa. Tako da mislim da ne postoji nekako recept za dobar album, nego samo smatram da trebamo biti iskreni, da trebamo jednostavno ono vjerovati u to što radimo. Mislim da onda ljudi prepoznaju svaku pjesmu, pa na kraju i album. A koja ti je najdraža pjesma sa tog Prince-ovog albuma? Zašto? Ne bih mogao reći. Ne? Ne bih mogao reći. Ne, volim Prince-a. Neko uvijek kad se sjetim njega, Purple Rain mi je definitivno njegova najdraža pjesma koju uvijek pjevam na kraju svake svirke. Eto, mogao bi tu pjesmu izdvojiti od njega, a s tog albuma ne bi. Da. Spomenuo si na početku da crtaš, da fotografiraš. Koje dijelove sebe više izražavaš kroz glazbu, a koje kroz fotografiju i crtanje? Kroz crtanje i fotografiju nekako, to je neki možda mračan dio mene. Kad kažem mračan, ne kažem nešto loše. Da. Ali tu neku mistiku volim, onako, ne znam, crni ugljen i onda ja sa njim napravim neku skulpturu, napravim neko lice koje je onako tužno, napravim neki pejzaž koji izazove neku meni emociju, a u glazbi mislim da više nekako te svakidašnje situacije koje nas okružuju. Ali iako vidjela sam ti fotografije, ima u fotografijama vedrine. Ima. Zato kažem da mračno nije. I prirodni te neke momente da, vani, baš onako. Ima život, tu neku substancu ima. Života. Zato kažem da mračno nije konkretno nešto negativno, ali taj neki možda mistični dio mene. Donedavno si živio sa svojima, a od preseljenja u Zagreb si počeo učiti kuhat. Čujem da ti odlično ide. Da. Da se pozovemo na večeru kod tebe, što bi nam skuhao? Pa definitivno neki rižoto ili neku paštu. S čim rižoto? Pa rižoto sa škampima, rižoto sa, ne znam, šparogama i gljivama, rižoto Bome? Sa... ne znam, nekim pestom ili tako nešto. Ja sam, kako sam rekao, prije smo dosta bili pod talijanskim utjecajem u obitelji, tako da meni tjestenina i pašta nikad u životu neće dosaditi. Znači, da. Ono, doslovno mene ono, veseli i kad skuham paštu, stavim si riomare, malo maslinovog ulja, papra i soli, ja sam sretan. Ono. A koja je tajna kvalitetnog rižota? Jer ne zna to svak napraviti. Jedno je kao riža s nečim, da, a drugo je rižoto. Ja smatram da je bitno da se riža proprži na luku ili nečemu što se radilo prije toga, da se zalije s vinom, da vino ispari i onda da mic po mic se dodaje temeljac i na kraju
stavi maslac i pokrije krpom i namiješaš par minuta da se riža malo, da bude kremastija. Okay. Dođi, Gina, i rado ću ti skuhat. Tamo sam htjela reći. Pozivamo se na večeru svi mi ovdje. Može. A dok mi jedemo, ti nam možeš pjevat, nećemo se bunit. Za kraj, evo, u Top Music Desku slušamo pjesmu Na rubu ljubavi. Hvala ti puno na razgovor i hvala tebi i Janu na svirci. Hvala tebi, Gina. Top Music Desk. To nije slučajno, još nešto je. Ne vješto skriveno, u riječi dvije. Na tankom ledu smo, i ja i ti. Negdje, negdje na rubu ljubavi. To nije samo to, i strah me je. Ako iznevjerim, pa nestane. Lažima okružen, nesavršen. Tuđim rukama, davno potrošen. Sve za ovu ljubav, sve pokreni svijet, sam svijet u meni. Rastavi, sastavi, sruši, promijeni sve. Za ovu ljubav, sve pokreni. Ne diži ruke, izdrži, drži me, voli, zadrži. Nije usputno, još nešto je. Sličina moguće na zauvijek. Na tankom ledu smo, i ja i ti. Negdje, negdje na rubu ljubavi. Sve za ovu ljubav, sve pokreni svijet, sam svijet u meni. Rastavi, sastavi, sruši, promijeni sve. Za ovu ljubav, sve pokreni. Ne diži ruke, izdrži, drži me, voli, zadrži. Sve. Rastavi, sastavi, sruši, promijeni sve. Za ovu ljubav, sve okreni. Ne diži ruke, izdrži, drži me, voli, zadrži. Top Radio, Top Music Desk.